Novi format danas nas vodi ne baš u školske klupe, ali početak godine je vrlo blizu i kad je početak godine blizu, uvijek se potegnu jedne te iste teme, a jedna od važnijih je i prevencija nasilja. S nama je zato danas u novom formatu pedagoginja osnovne škole Lapad, gospođa Sonja Puhira. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam što ste došli u našu školu. Prevencija nasilja, što to danas znači i kako se taj rad obavljao među djecom? Prevencija nasilja. Mi svakodnevno već godinama radimo na prevenciji nasilja, kako sa roditeljima, tako i sa djecom i sa učiteljima na razrednim vijećima, učiteljskim vijećima. Dolaze nam stručnjaci, baš nam je bila i poznata psihologinja, doktorica Gordana Buljan-Flander, držala nam jedno predavanje o nasilju na učiteljskom vijeću za sve učitelje. U školi sa djecom redovito na satovima razrednog odjela se rade teme koje se odnose baš konkretno o nas, prevencija nasilja, bilo kojeg nasilja, ili virtualnog, ili bilo kojeg nasilja. S djecom se također, kad se dođu, mi stručna služba, kad dođemo na setove, na neku zamjenu, također radimo razne teme koje se odnose o prevenciji nasilja. Također, predmetni nastavnici, svaki predmetni nastavnik preko svog sata, preko programa svoga, nastavnog plana i programa, što može uklopiti, uvijek si uklope od tjelesnog, likovnog, glazbenog, hrvatskog, da li su to literarni radovi, da li su to glazbeni rad. Imamo također školski bend u školi koji se također, tu su djeca jako uključena i sudjeluju, i baš ona djeca koja su jako povučena, koji se malo osjećaju ili da im se netko ruga ili bilo nešto, onda imali smo baš i oni se osjećaju jako ponosni i taj naš školski bend je stvarno jako popularan, Depal se zove, mislim, i sudjeluje svaku godinu za 3-4 godine, sudjeluje na ovoj na završnoj manifestaciji Adio škola. Također i preko vijeća učenika. Ja sam također i voditeljica vijeća učenika. To su učenici od 1. do 8. razreda, predstavnici svakog razrednog odjela. Mi razgovaramo o ponašanju, što je kako se ponaša, što njima smeta, kako bi jedni na druge mogli pozitivno utjecati i razne druge, također i razne druge izvannastavne aktivnosti. Naprimjer, ja i kolegica, moja kolegica koja sa mnom radi u mom uredu, mi vodimo male kreativne socijalizacijske skupine sa djecom koja se malo ovako ističu. S njima, to su isto izvanostavne aktivnosti, s njima lijepo pričamo, učimo ih socijalno prihvatljivom obliku ponašanja. Znaju li djeca danas što je nasilje, što nije i koliko su svjesni onoga što rade, osobito kad je riječ o ovom virtualnom nasilju koje je sve češće? Djeca znaju. Znaju što je nasilje kad se odnosi na njih, da su tad povrijeđeni, ako se netko njima ruga, ako neko njima poslao neku ružnu poruku, da li preko Facebooka, da li preko SMS neka poruka i tako dalje, ali kad idu prema drugome, nije, ja sam se samo šalio, to je prijateljski, to nije ništa, mi se šalimo i to, mi smo prijatelji, baš nemaju, ali u posljednje vrijeme mogu reći da razlikuju što je, da je to neprihvatljivo, jer baš svaki konkretno moj razgovor, a i svih mojih kolega ide k tome kako bi se ti osjećao ili osjećala da tebe netko povrijedi, da ti netko reče neku grubu riječ, ili ja sebe isto kad dođem u razred, kad radim neku radionicu, se ja isto kao da sam ja učenik, postavim, evo da se počne, da se meni netko ruga, kako što mislite, kako bi se ja osjećala i tako dalje. Ima li možda konkretnijih podataka, je li nasilje češće u nižim ili u višim razredima? Što se vama čini iz vašeg iskustva?
U višim razredima, u višim, ipak u višim razredima, jer su oni i stariji i sve dok kod djece, kod, u nižim razredima se više misli to je kao, a to je ono kao uobičajeno, to su oni malo potuku, malo jedan drugoga udare i to nije ništa. Više u višim razredima, što su stariji, jači, nadmoćniji, žele se praviti važni i tako ne znam na koji način pojedini pokazati tu svoju jačinu, svoje sposobnosti, pa onda idu na taj grubi način i onda ih učimo ka tome da te svoje lijepe sposobnosti koje svako dijete ima izuzetno izuzetno krasnih, lijepih sposobnosti i dobrih, da to na pozitivan način iskoriste, da izražavaju na pozitivan način i onda ih upućujemo da se ili u neke, baš konkretno kod nas je jako veliki broj djece u raznim izvanškolskim aktivnostima i jako su uspješni sportaši, glazbenici i tako dalje. I što se tiče i našeg sporta, u našoj školi isto imamo jako, jako velike rezultate. Tako izgleda da je djeca koja prazne energiju negdje drugo imaju manju potrebu za izražavanjem sebe na taj nasilni način. Točno, jer što uvijek ja rečem, zaboravila sam reći malo prije da je redovito svaku godinu u četvrtom razredu osnovne škole imam predavanje za roditelje na roditeljskim sastancima prevencija nasilja među djecom i u zadnje 3 godine sam tu uključila i predavanje to virtualno nasilje. Tako da, jer se to nažalost nižova djeca ne bi do 13 godina smjela imati Facebook, ali eto nažalost mnogi imaju Facebook pa onda ne znaju tako da i što tad znam reći na tim predavanjima, a inače kad razgovaram sa djecom, taj svoj višak energije, što svi mi odrasli ljudi imamo višak energije, ne znamo što ćemo napraviti i sve, pogotovo djeca ne znaju, da lijepo taj svoj višak energije iskoriste na pozitivan i koristan način, a ne na neki negativan način. Evo, počele su se preuzimati knjige, ovo je osobito važno za prvašiće, krenut će prvi put u sustav, tako reći. I mogli smo čuti upravo od učiteljica, od razrednica prvašića, da će prvu godinu posvetiti jako puno pravilnom ponašanju, socijalnom ponašanju, jer s tim imaju veliki problem. Zašto je to po vašem mišljenju danas problem? Nažalost, u posljednje vrijeme smo primijetili da djeca, jer ljudi sve smatraju kad dijete malo, upravo i to uvijek kažem na roditeljskom sastanku, dijete dok je sve malo, bilo ako se nekome naruga, ako nekoga udari, to je nama sve lijepo simpatično, malo, pa ako je rekao neku prostu riječ, to je sve simpatično, narošće to, nema nikakve veze, sve će to proći sve. Ali djeca to sve upijaju. Sve upijaju i onda misle, ako sam sad rekao neku prostu riječ, o tom mogu i dalje govoriti, ako sam nekoga nehotice malo udario, o tom mogu i dalje, ali ne. Djeca se odgajaju od rođenja. Od rođenja, tako da, mislim, odgoj ne počinje sa polaskom u školu ili polaskom u vrtić i sve. Evo, nadamo se da ove godine nećete imati baš previše posla, osim tih preventivnih predavanja. Hvala vam lijepo što ste bili gost novog formata. Hvala vama što ste došli u našu školu i moram reći da stvarno zadnje vrijeme da imamo jako, jako dobru generaciju i da što se tiče ovog područja da stvarno nemam puno posla. Njima nije potrebna nikakva posebna najava. I kakav bi to novi format bio, a da se i ove godine nije sjetio otići na 6. po redu Kino Okus Food Film Festival, koji je posvećen buđenju svijesti kod ljudi, vraćanje prirodi,
kruh, vrh pogače, samo su neki od motiva Food Film Festivala koji svake godine okuplja sve više znatiželjnika, ali i sudionika. Uskoro će se institucionalizirati, što je sjajan povod za razgovor s koordinatorom festivala Ivom Karapešićem. Šesti Kino Okus po redu. Ove godine smo malo promijenili koncepciju, odlučili smo otvoriti placu i početi s dječjim radionicama na sam dan otvorenja iz nekoliko razloga. Jedan je prije svega zato da bismo omogućili najzad našim dragim proizvođačima da budu na ceremoniji otvorenja. Onda i zbog toga što smo ove godine odlučili dodati još jedan sadržaj našem festivalu, a to je izložba. Opća tema ovogodišnjeg Kino Okusa je kruh i duh, dakle govorimo o duhovnoj dimenziji hrane, o njezinoj simbolici, ne samo u religijskim obredima i svetkovinama, već i u svakodnevnom životu. Gdje se to pojavi duh i ona duhovna dimenzija kada se okupimo oko hrane i oko trpeze? Izložbu smo organizirali zahvaljujući suradnji sa Jadrankom Ničetić. Najzad smo uspjeli ostvariti tu suradnju. Ideja je stara, ali iz najrazličitijih razloga nismo to uspjeli do ove edicije. Njezino ogromno znanje i njezina knjiga Dubrovački komini nam je bila izvor i inspiracija za ovu izložbu koja se zove Kruh, vrh, pogače. I predstavljamo tradicijski kruh, odnosno kruhove naših krajeva. Nastavlja se suradnja sa nekoliko obiteljskih vinarija sa Pelješca. Ove godine, to nam je velika čast, zbilja, Kino Okus je odabran kao jedna od manifestacija na kojoj gostuje Randevu, festival Francuske u Hrvatskoj. Kino Okus je prepoznat kao idealna platforma za predstavljanje francuske kulture kroz kinematografiju i gastronomiju. I zahvaljujući ovoj suradnji imamo 8 filmova dugometražnih, 2 kratkometražna, među kojima su neki zbilja svjetski hitovi i gostovanje francuskog šefa Javiera Amona i jednog pekara, Juliana Floša, i njih dvojicu smo izabrali upravo zbog ovog odnosa kuhara i pekara. Osim toga, ove godine inauguriramo jednu novu sekciju koja je izazvala ogromnu pozornost, koja se zove Što na platnu, to na pjatu. Ideja je da ljudi kušaju ono što vide tijekom projekcije, da kada se hrana pojavi na filmu, dobiju hranu pred sobom i da... Naravno da će to izazvati ogromnu pozornost, to nema. Tu smo naravno morali ograničiti broj sudionika da bismo logistički to mogli uopće izvesti i naravno to je planulo za par dana i to nam je jako drago, zbilja. Naravno, iskoristili smo jedno gostovanje, prestižno, jednog velikog svjetskog šefa, J.P. McMahona, irskog šefa, koji je osim toga i povjesničar umjetnosti, doktorirao je povijest umjetnosti, jako je zanimljiva ličnost, i on će uz pomoć našeg staroga prijatelja Richarda Grujice, američkog šefa hrvatskog podrijetla, inaugurira tu sekciju predstavljanjem jednog njihovog avangardnog koncepta koji se zove Cookie Throw. To je okupljanje avangardnih šefova koji onda na jednoj lokaciji upoznaju teritorij kroz hranu, inspirirani time što vide, dojmove koje prikupe, kuhaju. I to se okupljanje dogodilo posljednji put u Charlestonu, upravo odakle je Richard Grujica. Kako J.P. McMahon jako puno svog vremena posvećuje obrazovanju mladih ljudi, ima i školu u Irskoj, onda smo naravno to iskoristili za jednu radionicu sa djecom. Osim toga, Maja i kruh, Maja Marković, koja je umjetnica, ali se bavi kruhom, je osmislila jednu radionicu za djecu gdje će djeca vidjeti što je zdravi tradicijski kruh i koliko je to jedan kompleksan proces u stvari ga napraviti, jer je 7 dana prije radionice počela u stvari stvarati prirodni kvasac i napisala jedan dnevnik kvasca koji ćete moći vidjeti ovdje na izložbi. Vratit ću se samo sekundu na izložbu da ne zaboravim kome se sve trebam zahvaliti, to je uvijek veliki problem nekoga zaboraviti. Luko Piplica, dubrovački umjetnik, nam je puno pomogao vizualno oko postavke izložbe. Lucija Vuković iz kuće Bukovac u Cavtatu. I naravno Ana Marinković, naša članica, je organizirala cijelu izložbu. Što još mogu reći, neviđeno, Napoleonov put ovoga puta u sekciji Ivana Viđena, i onda završna večer
Nastavak priče sa vinarima iz Ponikava, uspjeli su dobiti zaštitu izvornosti na nacionalnoj razini i sada idu na europsku, a na Kinofokus sekciji centralna večer, ajmo je tako nazvati, susret pripadnika vjerskih zajednica i tu ćemo govoriti o religijskoj, odnosno duhovnoj dimenziji hrane u tom užem smislu. Biće jako zanimljivo vidjeti koju simboliku ima hrana u različitim konfesijama i naravno s idejom da pokažemo koliko toga u stvari ima zajedničkog u cijeloj toj priči, uz naravno prekrasne razlike koje želimo gajiti i koje gajimo na Kino Okusu, bio, kulturnu raznolikost i svaku drugu. To je u stvari jedna sjajna tema s obzirom na ovu svjetsku situaciju i s izbjeglicama i s hranom i s nedostatkom i sa svim svačim. Toga ćemo se sigurno dodirnuti zato što se pokazalo da smo mi 2010. imali jednu vrlo ispravnu intuiciju kada smo počeli priču o Kino Okusu i u stvari o problemima industrijske proizvodnje hrane, ali i društvenog i ekonomskog modela koji prati industrijski model proizvodnje hrane. I sada imamo već posljedice, one su, sad niko više se ne bi, čini mi se, usudio nijekati da imamo nevjerojatne klimatske promjene. Ovo ljeto je najtoplije od kada se mjeri temperatura zraka i imamo pred vratima tisuće ljudi koji su zbog takvog odnosa prema resursima morali poći negdje drugo, napustiti svoje domove, i mislim da to što se sada provlači kroz medije je jedna vrlo važna poruka, a to je da ne smijemo zaboraviti da smo i mi bili u sličnoj situaciji prije dva desetljeća, da sada je došao možda red na nas primiti neke ljude, i to primanje oko trpeze, dijeljenje hrane, to je tema ovog 6. Kino Okusa. Još možda za kraj, osim na radionicama za djecu, planira li Kino Okus i cijeli taj slow food pokret i organska proizvodnja hrane uči u osnovnoj škole na jedan konkretan način, na jedan programski način? Imate li tu mogućnost? Hoćete li? Mi smo, ovo je odličan šlagvort, moram priznat, mi smo sa Gradskom razvojnom agencijom Dura i Slow Food pokretom aplicirali jedan veliki europski projekt, odnosno fond sa jednim velikim projektom, gdje je jedan od segmenata projekta upravo to. U jedan vrtić, u jednu osnovnu školu, u kantinu, u njihovu kuhinju, uvesti filozofiju slow fooda. Nadam se da će nam to proći, to će biti jako bitno i za Slow Food Dubrovnik, i za ovu priču o lokalnoj hrani, ali uzgojeno je na jedan određeni način, koja poštuje i krajolik kao takav. To nam je naravno, edukacija djece je nama uvijek u fokusu, ali institucionalizirati to je jedan korak više i nadam se da idemo u tom smjeru. Evo, nadam se da će uspjeti. Hvala lijepo. Hvala vam. Novi format na kraju nas vodi do možda i najbolje priče ovoga tjedna. Kad je netko zaljubljen u brojeve, onda ga pogotovo u osnovnoj školi gledaju kao da nije baš dobre glave, u srednjoj je to još više izraženo, ali kad je ta ljubav prejaka, to se ne može ništa. S nama je upravo jedan takav učenik, srednjoškolac, gimnazijalac, učenik trećeg razreda Dubrovačke gimnazije, Patrik Papec. Dobar dan. Dobrodošao. Evo, zašto ti voliš brojeve, a onda ćemo, to ćemo prvo popričati, a onda ćemo na ono zbog čega si danas s nama. Pa, matematika mi je zanimljiva i nema tu ništa posebno. Tebi može biti, ovima koji cijelu godinu idu na lekcije. Ne bi se složila. Dobro, bio si na natjecanju, pobjedio si. U ekipnom dijelu. Osvojili smo prvo mjesto s maksimalnih 64 boda. Ovo je prvi put da na tom natjecanju je neka druga država osim Poljske ili Mađarske pobjedila. A oni su baš dobri u tome, oni su neprekidni. Da. Dobro, to je svojevrsna, koliko sam shvatila, olimpijada matematička. Srednjoevropska, da. Dobro, i kakva je tu konkurencija? Koliko tu bude mladih matematičara? 10 zemalja po 6 učenika. S tobom u ekipi je bio? 4 učenika iz Zagreba i 1 iz Varaždina. Dobro, i kako to izgleda? Dođete u neku učionicu, u neku prostoriju, dobijete neke zadatke i onda mozak počne raditi. Natjecanje traje 5 sati, svaki tim je u svojoj učionici i imam 8 zadataka.
koje si sve uspješno uspio riješiti? Rješavali smo ih ekipno. Znači kad se spoji više glava, onda da, to da. Ide i lakše. Dobro, jesi li se posebno pripremao za ovu olimpijadu ili... Da, kroz cijelu godinu. Prvo, znači, na međunarodna natjecanja se do njih se dođe tako što se nakon državnog natjecanja najbolji se na državnom natjecanju pozivaju na Hrvatsku matematičku olimpijadu i od tamo ih šest ide na svjetsku, a na srednjoeuropsku sljedećih šest. A dobro, reci mi što to znači, vi ste sad prvi ekipno na srednjoeuropsku, je li to znači da idete na svjetsku? Ne. Ili to nije tako? Na svjetsko se održala već u šestom mjesecu, u sedmom mjesecu. I na nju je išlo prvih šest učenika na toj Hrvatskoj matematičkoj olimpijadi. Dobro, kako je počelo to tvoje pripremanje za natjecanje? Kako je u stvari do toga došlo? Otkad ti je matematika tako jednostavna i je li to od uvijek ono bilo? Pa nije jednostavno, samo je... Mislim, u prvom razredu sam došao samo do državnog i ove godine, ne znam, imao sam bolji rezultat na državnom i bio sam pozvan na tu Hrvatsku matematičku olimpijadu. A reci mi, kako je tekla osnovna škola, je li tu bilo natjecanje? Išao sam na natjecanje iz kemije sam. Mislim, dosta mi je matematika lošije išla. Kako si sad procvjetao? Otvorio ti se prozor? Djel? Pa, više sam je zavolio. A treba je uglavnom dobro razumjeti da bi... Pa, treba raditi samo. Samo vježbati? Da. Samo. Dobro, reci mi, kako se to u tebe u razredu odvija, kad je sat matematike, kad su testovi, je li se tebi odjednom na stolu stvori hrpa testova koje ti rješavaš? Ili samo dozvoljavaš da prepisivaš? Ili to ne smiješ uopće sad izgovoriti? Smješka se, što znači, to je to. Dobro, što dalje, kakvi su ti planovi? Pa vjerojatno ću studirati fiziku na PMF. Imaš neki cilj, čime bi se volio baviti? Ba, nisam još siguran sve. A s ovim natjecanjima, kakvi su tu planovi? Pa, sigurno, mislim, cilj je svake godine biti što bolji. Radit ćeš uglavnom, da. Što me nije ti ovo dosta. Ne. Da ti ne bi morao računati koliko si minuta izgubio, hvala ti što si bio gost ovog formata i puno uspjeha ti želim. Weekend Flash započinjemo upravo završenim Kino Okus Film Food Festivalom, koji se od 3. do 6. rujna održava u Stonu. Šesto izdanje Kino Okusa ostaće upamćeno po iznimno zanimljivom filmskom programu, susretu predstavnika vjerskih zajednica, brojnim gostovanjima te rekordno bogatim sekcijama Kino Pokus i Kino Lokus. Na šestoj ediciji uspješno je lansirana i nova sekcija Što na platnu, to na pjatu, te postavljena izložba Kruh vrh pogače. Još jednom uspješnom edicijom najstariji aktivni food film festival u Europi stekao je nove prijatelje diljem svijeta, potvrdivši status originalne formule vrednovanja osobitosti jednog podneblja. Weekend Flash završavamo s raspjevanim i rasplesanim početkom nove školske godine. U školske klupe dubrovačkih osnovnih škola po prvi puta sjelo je 466 prvašića. Podsjećamo također i kako početkom nove školske godine, odnosno tijekom mjeseca rujna, Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska provodi akciju Poštujte naše znakove, koja je usmjerena na zaštitu djece u prometu i sprječavanje ugrožavanja njihovih života, osobito u prvim danima polaska u školu i njihovog samostalnog sudjelovanja u prometu. Svim učenicima, a posebno našim prvašićima, želimo uspješnu školsku godinu.